Moje ime je Dalibor Domitrović i ovo je moj video o Ogulinu, kojim želim pokazati zbog čega su nakon 25 godina potrebne promjene u ovom gradu. Krenimo redom. 12 godina, 40 milijuna kuna, 12 radnih mjesta. Pitam se, zar je moguće da grad poput Ogulina u središtu Hrvatske, koji je dobro prometno povezan, nema popunjenu poduzetničku zonu? Nakon 25 godina jezero Sabljaci, koje bi trebalo biti jedan od ključnih pokretača ogulinskog turizma i gospodarstva, zjapi prazno. Zašto? Ovo je lokacija na kojoj ja kao gradonačelnik želim ostvariti uspješan projekt i tako pridonijeti razvoju grada. Zar Olimpijski centar Bjelolasica nakon 25 godina treba izgledati ovako? Ovo bi trebalo biti standard, a ne veliki projekt kojim se hvale. Kamo god pogledam, vidim da nas čeka puno posla, a toga se ne bojim. 4. lipnja izađite na izbore i odlučite, želite li da ovako ostane ili želite promjene.